U dva dana ranč Čondić u Kadanovcima ugostio je 750 vozila i gotovo 2000 ljudi iz svih krajeva Europe. Stigao im je Carbidž Run, točnije karavana zaista neobičnih i posebnih automobila. To su vam vozila izrađena na nekakav neobičan način, što luđe to bolje. Jednostavno nešto što se treba vidjeti. Sam sam začuđen, nikad tako što u životu nismo u ovome kraju doživjeli i presretan sam što sam domaćin trenutno te manifestacije. Carbidž Run pokrenuo se u Nizozemskoj 2009. godine, a riječ je o petodnevnom putovanju diljem Europe u takozvanim starim kantama. Osnovna pravila, automobil mora biti stariji od 15 godina, te ne smije vrijediti više od 500 eura. Svake godine imamo novu rutu. Želimo svima koji sudjeluju pružiti novu avanturu. Ponekad idemo u iste države, ali za ovo izdanje izabrali smo ovo mjesto, ovaj ranč, gdje nismo nikada bili. No naravno, Hrvatsku smo već posjećivali. Za Carbidž Run kažu da nije obično putovanje ili event, to je životni stil. S tim se slaže i Nizozemac René, a koji Hrvatsku posjećuje po prvi put i to u svom posebno dizajniranom Volvu. Avantura je što ne znaš gdje ćeš biti svake večeri. Zabava je sa svim ljudima i ekipom. Stvarno je lijepo. Dva dana vozimo, navečer pijemo pivo i sljedeće jutro idemo dalje. Sve je posebno. Ljudi, automobili, države koje obilazimo. Inače ne bi posjetio Crnu Goru ili Bosnu i Hercegovinu, a s ovim putovanjem to je moguće. Automobili su uistinu jedinstveni plod mašte i kreativnosti ovih zaljubljenika u nešto starija vozila. U večernjim satima uvijek se pripremi zanimljiv zvučni, ali i vizualni spektakl, nešto što se rijetko kada viđa. Tih dana na putovanju se nosi sve što je potrebno, roštilji, alat, šatori, automobili su im praktički dom. Nadimak mu je Oha, bili smo prije u Švedskoj i Norveškoj, pa ima pravo skandinavsko ime. Ugradili smo i hladnjak da ohladimo pivo, imamo i našu opremu za kampiranje, da, nije puno piva ostalo. Kao da smo na kraju puta, danas smo žedni. A iako je kiša pokvarila potpuni doživljaj, s domaćinstvom su zadovoljni, kao i obilaskom Hrvatske. Ovo je jako lijepa zemlja, jako dragi ljudi, ali da, vrijeme nam ne ide u korist. Domaćini su od pomoći, vrlo su prijateljski nastrojeni, sve su jako dobro organizirali i spremni su nam pomoći, stoga smo jako sretni. Iako oni mijenjaju destinacije kroz države koje putuju, ali tako su mi obećali da obavezno dolaze. Karavana je putovanje nastavila, a gdje god dalje stala, teško da ih netko neće uočiti.